U sklopu obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti, Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska, Gradsko društvo Crvenog križa i Zavod za javno zdravstvo naše županije na pilama su informirali građane o aktivnostima koje tijekom cijele godine poduzimaju kako bi se u što većoj mjeri spriječio svaki oblik zlouporabe raznih vrsta droga, ali i drugih ovisnosti s kojima se mladi danas susreću. To nije samo ovisnost o drogi, kao što na prvi pogled izgleda, to je ovisnost i o kocki, i o internetu, i o drugim ovisnostima koji su pošast našega društva. Naše ciljane skupine su uglavnom stariji uzrasti osnovnoškolaca, 7. i 8. razred i 1. razred srednje, jer je detektivno da su to uzrasti kada počinju sa eksperimentiranjem o raznim ovisnostima. Korisnici Centra za rehabilitaciju Josipovac izradili su božićne ukrasne kuglice za Ured predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović. O ideji su više otkrili za naše kamere. Već tamo od 10. mjesec smo oni počeli raditi s tim. Od šišaka do bune do ljepila, bilo je tu i nezgoda, bilo je tu i bacanja šljokice svega, ali zapravo puno se zabavljaju, to je najvažnije. Prigodnim programom i u Dubrovniku je obilježen Međunarodni dan osoba s invaliditetom. Ovaj dan obilježava se svake godine 3. prosinca s ciljem postizanja punog uživanja ljudskih prava i omogućavanja aktivnog sudjelovanja osoba s invaliditetom u društvu. Jest da sam ja dobio priznanje, ali ovo je u stvari priznanje i Dubrovačkoj televiziji i svim vrijednim kolegama koji su proteklih 10 i više godina sa mnom radili na ovim projektima. Sutra od 18.20 ne propustite biti uz naš program i emisiju o zdravlju Zdrav grad zdravoga duha urednice i voditeljice Marte Vukadin. Gošća je Marija Mašanović koja je govorila o prevenciji ranog otkrivanja raka debelog crijeva.